Ventilator za dimnjak proizvođača Gemi Elektronika. Jedna od značajki je i motor klase H. Gemi je patentirani sustav inteligentne kontrole sile u trenutku zaustavlja motor u slučaju preopterećenosti ili nenormalne potrošnje, čime se sprečava nepopravljiva šteta, a zatim ga ponovo pokreće čim se uspostave normalni uvjeti. Metalni rashladni ventilator motora Gemijeve proizvodnje jedinstveni je uređaj za hlađenje, čak i pri visokim temperaturama. Gemijev motor ne zahtijeva nikakvo održavanje jer nema četkice koje bi se mogle istrošiti, budući da se radi o asinkronom motoru koji iskorištava princip rotirajućeg magnetskog polja te tako isključuje potrebu za održavanjem tijekom životnog vijeka motora. Namoti su jedinstveni jer su konstruirani da budu otporni na visoke temperature, što je rezultat Gemijevog inovativnog sustava registriranog kao visoka otpornost na visoke temperature. Sve to omogućuje premaz od keramičkih vlakana na namotima, koji, pored toga što omogućuje rad motora na ekstremno visokim temperaturama, također se i sam hladi preko izravne razmjene topline. Zahvaljujući tom sustavu, Gemijevi motori ne zahtijevaju nikakvu drugu zaštitu jer je premaz nanesen neposredno na namote motora, što je jedinstveno na tržištu takvih uređaja. Ležajevi motora opremljeni su sljedećim sustavima: SKF, tihi ležajevi Gemijeve konstrukcije, otporni na jako visoke temperature, zbog čega su uvijek postojano tihi. Još jedna tehnološka prednost koju je tvrtka Gemi patentirala, samo podmazivi je sustav ležaja, definiran kao podmazivanje ležaja na visokim temperaturama. Razvijen je u suradnji s Odjelom za ekološki inženjering i fiziku Sveučilišta u Baselu, zajedno s renomiranim proizvođačem maziva. Gemijev motor koristi specijalno mazivo koje isključuje potrebu za održavanjem tijekom vremena te jamči pravilno djelovanje pokretnih dijelova tijekom cijelog životnog ciklusa motora. Još jedan jako važan element sustav je koji za 60% smanjuje apsorpciju energije, niskoenergetski sustav apsorpcije. Ova ogromna ušteda energije moguća je zahvaljujući posebnoj studiji tvrtke Gemi o jedinstvenom kaveznom rotoru. U svrhu produžene uporabe pri visokim temperaturama, Gemijev motor klase H ima plastične dijelove, kao što su spojnice, kondenzatori i konektori, koji su svi povezani izvan dimnjaka i od topline zaštićeni pomoću specijalnog kabla sa keramičkim vlaknima, otpornog na visoke temperature. Gemijev ventilator za dimnjake, pouzdanost u vašem domu.